postavlja pitanje predsjedniku Vlade Andreju Plenkoviću. Izvolite. Poštovani predsjedniče hrvatske Vlade, postavit ću vam jedno ozbiljno, konkretno i aktualno pitanje. Gdje je zapeo Zakon o strancima? Vi ste njegove izmjene predstavili na Vladi prije pola godine, tada je završeno i javno savjetovanje, a onda mu se gubi svaki trag. Ovo je pitanje koje zahtijeva konkretne odgovore. I pitam vas to zato što se u navedenom zakonu, dakle nije riječ o mojoj interpretaciji, navodi: državljani trećih zemalja mijenjaju zanimanja bez dokaza da su osposobljeni za obavljanje takvih poslova. Dakle, mi ovdje ne govorimo o nekom populizmu niti mojim interpretacijama toga tko želi ili ne želi strance u Hrvatskoj, nego o onome što se događa na terenu. Činjenici da veliki broj ljudi, bit će 200.000 dozvola ove godine, obavlja poslove koji su u direktnom doticaju s građanima i tiču se njihove sigurnosti, kao što su građevina, hrana i promet, a nisu za to osposobljeni. Ja razumijem vašu poziciju. Vi ste predsjednik Vlade Republike Hrvatske, vas voze službe, vi ne idete primjerice taksijem i ne postavljate si pitanje je li osoba koja vozi taj auto upoznata s propisima Republike Hrvatske i kvalificirana da vozi cestom i je li to ugroza za sigurnost naših građana. Molim vas da mi date jasan odgovor. Znate li koliko ljudi nije kvalificirano za poslove koje obavlja? Obavlja li tko potrebne inspekcije? I znaju li oni koji trebaju uputiti taj zakon u Hrvatski sabor da smo dobili novu adresu, odnosno gdje se on to izgubio u prijevodu i gdje je cijeli proces zapeo? Hvala vam lijepa. Izvolite odgovor, predsjedniče Vlade. Hvala lijepa. Poštovana zastupnice Raspudić. Što se tiče vožnje, ne vozim se ni helikopterom. To je isto dosta bitno za podsjetiti u ovom kontekstu podijeljenih uloga u različitim političkim utakmicama, da javnost to stavi u prave okvire i u prave ladice. Što se tiče Zakona o strancima, mi smo planirali, čini mi se u prva 2 tjedna listopada, taj zakon imati na sjednici Vlade. Mogli smo ga idući tjedan, ali kako je opća skupština UN-a, pa onda nećemo imati sjednicu Vlade, taj ćemo zakon imati na Vladi u listopadu. I točno je, na hrvatskom tržištu rada koje pulsira, kao što vidite, je potrebno više radnika. Mi u ovom trenutku imamo podatak da nam je do 31. srpnja izdano 131.879 dozvola za boravak i rad u Hrvatskoj. Pa ću vam reći odakle su ljudi. 25.500 iz Bosne i Hercegovine, 20.974 iz Srbije, 20.460 iz 640 iz Nepala i 12.122 iz Indije. Ovi ostali su manje. Što nam to govori? Govori nam da mi trenutno imamo u Hrvatskoj 1.747.000 zaposlenih. To su ljudi koji nešto rade i zato dobivaju plaću jer očito postoji potreba da oni nešto rade. Tako visoku zaposlenost Hrvatska nije imala nikad. Nikad ne postoji uopće podatak da smo bili blizu toga. A istodobno nezaposlenost od samo 83.000. Što to govori? Govori da tko god u Hrvatskoj želi raditi, a da bi bio zaposlen, nekad je potrebno učiniti neki agilni potez. Možda se malo dalje preseliti, možda otići u neku sredinu gdje ima posla u odnosu na onu gdje nema. Dakle, praktički mi sada ako imamo 83.000 nezaposlenih, a oko 130 i nešto tisuća stranih radnika, znači da bismo mi teoretski mogli zaposliti sve ljude u Hrvatskoj koji su spremni, voljni i orni za raditi. To je važan podatak za naše tržište rada. Novi Zakon o strancima ima za cilj urediti jedno područje koje se proteklih godina dinamiziralo. Ono se dinamiziralo na način
da su potrebe na tržištu rada postale veće, da nam je došao veći broj ljudi iz takozvanih netradicionalnih bazena odakle su nam inače dolazili radnici. Je li to Bosna i Hercegovina, je li to Srbija, je li to Makedonija, je li to neka druga zemlja u našem okruženju odakle su ljudi manje-više dolazili na bolje poslove u Hrvatsku u odnosu na plaće koje su imali u svojim zemljama. I zato je ovaj zakon sveobuhvatan, regulirat će i kvalifikacije, regulirat će status, očito je da potrebe imamo i kad nam dođu ljudi, onda moraju imati dostojanstven život, a mi moramo znati kakve su njihove kvalifikacije. Ne može se tek tako ući, pa onda raditi što bilo, a za to ne imati kvalifikacije. To je cijeli smisao ovoga zakona koji se radi kao jedan međuresorni pristup, dominantno Ministarstvo unutarnjih poslova i Ministarstvo rada i zato će on biti na Vladi i u Sabor će doći na dnevni red i vi ćete, kao i svi drugi zastupnici, o tome voditi raspravu i ja vjerujem usvojiti ga, poboljšati ako treba u odnosu na nacrt koji će doći, odnosno prijedlog i da to područje bolje reguliramo. Hvala vam lijepa. Izvolite očitovanje. Poštovani predsjedniče hrvatske Vlade, uvodno ste se, čini mi se, nešto zabunili, pa da vam to na početku odmah razjasnim. Mislili ste reći Primorac Milanović, jer vaš kandidat za predsjednika Republike Hrvatske poznat je kao kandidat koji inače ne ulazi u drugi krug, pa neće ući ni sada, a onda u drugom krugu podržava lijeve kandidate. Isto tako, da ste mislili ozbiljno na ovim predsjedničkim izborima, jasno je da ne biste kršitelju Ustava suprotstavili kršitelja stranačkog statuta. Tako da otklonimo tu zabunu koja je nastala na samom početku. A kolika ljubav doista njega prema aktualnom predsjedniku vidimo i u onome što je sam izrekao jučer kada je rekao da on nije njegov suparnik i da on radi svoj posao najbolje što može. Pa najbolje da popričate međusobno. Što se tiče pitanja koje sam vam ovdje postavila, riječ je o izrazito ozbiljnom problemu koji je izvan populističkih rasprava i koji nije prinesen pažnji hrvatske javnosti zato što uvelike kasnite s ovim zakonskim izmjenama. A to je konkretna činjenica da trenutno na hrvatskom tržištu rada imamo ogroman broj stranih radnika koji su prešli u nova zanimanja za koja nisu kvalificirani. I to nije pitanje moje političke interpretacije, nego činjenica koje vi navodite u zakonskim izmjenama, što je možda i razlog zašto ste toliko čekali da ih uopće stavite i pošaljete Hrvatskom saboru. Za nekoliko mjeseci srest ćemo se u nekoj drugoj ulozi, ja ću vas rado pozvati na Pantovčak, a onda ćemo, nadam se, ozbiljnije razgovarati o pitanjima koje se tiču sigurnosti Republike Hrvatske i svim ostalim neriješenim pitanjima koja do sada niste mogli na kvalitetan način otvoriti. Idemo dalje. Sada će zastupnik Ivan Bugarin